Ja imam želju da radim i gotovo. Evo ga, zna ovaj komšija u meni. Ja sam da je bila formula plastenik, drveni. Ja sam njega nekako napravila. Ne može više, srušio se. Evo vidite li koliko sam ja uzorala, imam jednu kravu. Volim da imam i ovaca. Rekli su mi iz Rogače, ne dadoše me, nema me na spisku. Nigdje me nema. Nikad ja od Rogače nisam dobila ništa. Ja sam invalid, a hoću da radim. Hajra Ramić jedna je od hrabrih žena iz Podrinja koje su tokom rata desetine kilometara pješačile između linija fronta, kroz snijeg, zasjede i minska polja, kako bi sa planine Grebak svojoj porodici donijeli hranu. Za razliku od mnogih koji su na tom putu ostali zauvijek, Hajra je imala sreću da je u bespjesnom stanju, nakon 2 noći provedene u snijegu, pronađu sudionici jedne od kolona koje su svake noći pješačile teško prohodnim šumskim stazama. Moralo se ići površno. Mi smo jeli mekinje, narode dragi. Ne moraš da stigneš kolonu, nije imaš kuveta, gladan si bio, a nosiš na makako. I najpotlije ostane, ko ne more, onda ostaneš u toj koloni. To je snijeg tada bio. Ja ne znam, mi smo gazili namjete, koliko je to bilo upadnije, pa ja sam gledala, koliko sam gledala predavno smrzne. 2 noći i 2 dana sam ja bila u snijegu, samo da spavaš. Samo da spavaš i gotovo. Vjeruj da sam više gotova sam bila, ja rekao gotovo je više na jedno dijete pogide mi je. Ma neki, rekao, neki ja. I našli me, nakisu me naše ljudi me i dovukli me na Grebak i vidjeli su da sam se ja skroz smrzla i u suhodolu nisu mi mogli prste ništa da i morali me osjeći, amputirati. Jete Đikaro? Moja ljepoto. Nakon svih strahota u opkoljenom Goraždu, gdje je izgubila dijete, od gelera iste granate i sama bila ranjena, Hajra se vratila u Kukavice. Nakon smrti supruga ostala je sama, pa je borba postala još teža. Međutim, i najteži poslovi draži su joj od milostinje. Teško, živjeti gotovo. A moramo da živimo, moramo da radimo. Ja volim da radim. Ja ne mogla živjeti u Sarajevu.